Drage naše dame i gospodo, kao što smo i rekle, nastojat ćemo ostvariti sve vaše književne želje. Večeras slušamo jednu posebnu priču koju nam je predložila naša slušateljica. Mi smo je obožavale kao male, a nadamo se da će se i vama svidjeti. Uživajte u priči Ogledalce Grigora Viteza. Na ledini šumskog proplanka u travi ležalo ogledalce. Tko ga je izgubio, ne zna se. Možda pastirica koja je onuda prolazila sa stadom. Možda lovac koji se ondje bio spustio na travu da se odmori. Možda djeca koja su onuda jednom bila naišla. Tko će znati? Tek ogledalce je ležalo i u njemu se ogledalo sad nebo, sad sunce, sad granje, sad oblak, sad ptica u letu. Jednoga dana naiđe onuda zec. Spazi ogledalce, pogleda u njega i ugleda svoje uši, svoje brkove, svoje oči. O, pa to je moja slika. Samo ne mogu se sjetiti kad sam je izgubio. U to s obližnjeg drveta skoči vjeverica. Skok, skok, skok i eto je kraj zeca. Što si našao? Našao sam svoju sliku, samo nikako da se sjetim kad sam je izgubio. Daj da vidim. Vjeverica pogleda u ogledalce i ugleda svoj lik. Kako možeš tako nešto reći? Pa zar ne vidiš da je to moja slika? Evo, pogledaj bolje. Zec pogleda ponovno i opet vidi svoj lik. Koješta, ti nisi pri sebi. Zar ne vidiš moje velike lijepe uši na toj slici? I dok su se zec i vjeverica tako prepirali, sleti s drveta šojka Kreštalica. Što se prepirete? Našao sam svoju sliku, reče zec. A vjeverica tvrdi da je njena. Njoj sigurno vid nije u redu. Moj vid je u najboljem redu, reče vjeverica. Ali u zeđoj glavi nešto se muti kad može tvrditi nešto što nije. To je moja slika. Evo, pogledaj i ti, Šojko. Pogleda Šojka i vidje svoju sliku. Baš ste mi vas oba dvoje čudne pameti. Kako se možete svađati kad je ovo moja slika? Što vam je? Zar ne vidite moj kljun na njoj? A nijedno od vas dvoje nema kljuna. Čuo to i medvjed koji je onuda prolazio i približi se da vidi kakva je to svađa. Što se dogodilo? Zašto tolika vika? Upita medvjed. Ja sam našao svoju sliku, reče zec. A došla je vjeverica i tvrdi da je njena. A onda je došla Šojka koja kaže da je to njena slika. Nije istina, reče vjeverica. Pogledaj pa ćeš vidjeti da je moja. Baš koješta, naljuti se Šojka. Kako oni mogu tvrditi da je to njihova slika kad je moja i ničija druga? Lijepo se vidi moj kljun. A zar jedno od njih dvoje ima kljun? Uze medvjed ogledalce, pogleda i nasmije se tako krupno i snažno da je sva šuma ječala. Budale, baš budale. Pa vi se svađate oko moje slike. Slušajte, neka se netko od vas samo usudi još reći da je to njegova slika. To je moja slika, odreza medvjed. Naravno, nitko se od njih troje nije usudio da proturječi medvjedu. Medvjed uze ogledalce, odge ga u šumu i uputi se pravo svojoj kući.
U kući su bili njegova medvjedica i njihova 2 mala medvjedića. Gledajte, poviče medvjed odmah s praga. Našao zec moju sliku u travi na proplanku, pa nastala svađa između njega, vjeverice i šojke kreštalice. Svatko od njih tvrdi da je slika njegova, sve dok nisam naišao ja, pogledao i vidio odmah da je to moja slika. Evo, pogledajte. Pogleda medvjedica i reče: Pa naravno, to je medvjeđa glava. Kako su mogli samo tako glupo tvrditi? Pogledaju i medvjedići redom i svaki izjavi: Pa to si ti, tata, dok si još bio malen kao i mi, ali nipošto to nije zec, ni vjeverica, a ni šojka kreštalica. Tako je, sinčići moji, vi ste još maleni pa i vidite umanjeno, ali vidi se da ste moja pamet i krv. I medvjed objesi ogledalce o zid. Draga djeco, nadamo se da ste uživali u ovoj prekrasnoj priči. Sigurno smo da će vam pomoći da večeras sanjate prekrasne maštovite snove. Možda baš uz vjevericu, zeca, šojku kreštalicu i obitelj medvjeda. Nadamo se samo da se s njima nećete svađati, nego da ćete se lijepo u miru igrati. A sada na spavanac. Orkestar priča želi vam laku noć.